Gospodine Hajduković, imam vas na odbor, tu je izvršni potpredsjednik Europske komisije. Što ste čuli od njega i je li Hrvatska spremna za euro? Pa prije svega, sastanak je bio u jednom svečarskom tonu. Gospodin Dombrovskis nam je čestitao. Formalni kriteriji su i više nego ispunjeni, no morao sam izraziti sumnju. To naime, vi kao što znate, ja osobno jesam i moj klub je za uvođenje eura, ali sumnjamo u trenutak. Zbog već postojećih inflatornih pritisaka koje naši građani osjete, bojimo se da će uvođenje eura u ovom trenutku samo doprinijeti istima, odnosno povećati. Zato sam i pitao gospodina Dombrovskisa koliko je predviđen zapravo inflatorni udar zbog uvođenja eura. Rekao je, tako što se samo uvođenja eura tiče, od 0,1 do 0,3%. Međutim, to je istina kada uzmemo u obzir sve izdatke koje će zahtijevati uvođenje eura, promjene POS aparata, konvertiranje različitih programa i slično. Međutim, poznajući hrvatsku stvarnost, taj bi inflatorni pritisak mogao biti puno veći zbog zaokruživanja cijena, preračunavanja koje će možda biti liberalno, ako pogledamo primjere drugih država koje su već uvele euro prije nas. U pravilu je to značilo inflaciju puno veću od 0,3%. Kako govorimo već o nepoštenim trgovačkim praksama, kako to spriječiti, što bi država trebala napraviti, i s druge strane, vi jeste za euro, ali ne u ovom trenutku, znači li to da socijaldemokrati traže konkretno nekakvu odgodu i koliko bi ta odgoda trebala biti? Pa prije svega, teško je sad govoriti u takvim okvirima, svakako odgoda da, barem do stabilizacije opskrbnih lanaca, prije svega što se tiče energetike, hrane i svega ostalog zbog rata u Ukrajini. I još osjećamo ostalom i posljedice COVID krize. Dakle, neki inflatorni pritisci su nevezani uz uvođenje eura, ali mislimo da bi ovo pospješilo zapravo uvođenje eura. Druga stvar, mislimo da smo prilično neozbiljno shvatili to uvođenje eura što se tiče edukacije javnosti, što se tiče iskorjenjavanja i sprječavanja nepoštenih praksi. Dakle, točno što govorite, nažalost, nepoštenih trgovačkih praksi u Hrvatskoj ima dosta, zašto bi uvođenje crne liste, recimo, trgovaca koji se ne drže pravila, ne bi postojale u Hrvatskoj. Takve crne liste koje bi građani mogli prijavljivati i onda uspoređivati u ostalom kod koga žele kupovati i slično. Takva situacija i takve prakse su postojale u nekim drugim državama. Primjerice, Slovačka vam je imala više od godinu dana prelazni period gdje su cijene bile izražene u obje valute, gdje se javnost učila preračunavati i ohrabrivala prijavljivati one koji ne preračunavaju cijene dobro. Jučer saslušanje zatim kako je Šipe, koji jeste li zadovoljni njezinim objašnjenjima? Pa iskreno i nisam. Ja sam očekivao puno više, ja sam ostalo me poslao pitanje premijeru. Prošli tjedan zatražio sam dostavu zapisnika svih sastanaka. Ja ne znam što premijer ima toliko sastančiti i razgovarati sa državnom odvjetnicom. Naravno, ona ga mora obavještavati o nekim stvarima, ali svaki intenzivni kontakt, a prema svemu sudeći kontakti su dosta intenzivni, otvara onda i pitanje političkog pritiska. Nisam izjava u armiji BiH da je to rade izvide vezano upravo s to da su u tijeku rata ulaze na područje Hrvatske, on to šta poznato? Ne, meni je to prva vijest, ali ostavimo to istrazi. Isto tako, volio bih da DORH više pažnje posvećuje i ratnim zločinima, ne samo zadnjoj optužnici koja je došla iz Srbije, već svim ratnim zločinima, jer nažalost ima ih još jako puno neriješenih u Hrvatskoj, gdje su počinitelji ne samo hrvatska vojska, nego i drugi. Tako da mislim da smo dosta tu taj dio zanemarili i mislim da bi se državno odvjetništvo tu trebalo više fokusirati. Ali na kraju dana, volio bi više rasprava o kapacitiranosti infrastrukturnoj i ljudskoj DORH-a, o načinu rada, načinu na koji možemo pomoći da budu efikasniji, a manje o ovakvim političkim pritiscima i sl. I još samo kratko za Schengen, je li realno da uđemo 23. U Schengen i hoće nas Slovenija blokirati zbog arbitraže? Koliko sam shvatio i zadnje najave što smo vidjeli iz Slovenije, to neće biti slučaj, ali pričekajmo još da nova vlada krene sa radom. Što se tiče primanja u šengenski prostor, infrastrukturni, svi objektivni kriteriji su zadovoljeni. Sad je pitanje političke odluke. Neke zemlje imaju određene dvojbe, prije svega Nizozemska, ali i još neke. Sada je čisto na nama hoćemo li te dvojbe moći otkloniti. Ali to je čisto političko pitanje. Sad ćemo vidjeti koliko je premijer zapravo umješan u lobiranju u EU. Hvala.